Mi smo se danas ovdje okupili povodom dolaska francuskog predsjednika Macrona, koji nam je uz avione donio još neke darove. U medijima, onda kasnije i od vlade smo čuli poruke da osim sporazuma za avione će se danas potpisati i jedan drugi sporazum nama u zelenoj akciji jako bitan, a to je sporazum o nuklearnoj suradnji. Bitno je naglasiti da trenutno je nuklearna energija na europskoj razini je vruća tema. Osim trenutnog procesa revizije studije utjecaja na okoliš za Plomin 1, svjedočili smo im najavama premijera Plenkovića i ministra Ćorića o po nama suludom potezu ulaska u gradnju drugog bloka nuklearne elektrane Krško. A evo dok stojimo ovdje na Markovu trgu, u Briselu se upravo pregovara i o ulasku plina i nuklearne energije u europsku taksonomiju čistih energenata za rješenje klimatske krize. Hrvatska je Francuskoj, osim ove lijepe dobrodošlice, napravila jednu jako veliku uslugu, a to je da je potpisala deklaraciju na inicijativu predsjednika Macrona, upravo podrške tako izmijenjenoj taksonomiji da je nuklearna energija čista. Nuklearna energija nosi svoje velike probleme, nije ni zelena, nije ni čista, a nije ni jeftina.